došao kope sa radio i grčalo. Bila je to zadnja stvar, jedva da sam što razumio. Igla je preskakala, bila je Majo Pistolca. Gdje su svi ti ljudi, gdje su samo otišli? Zašto se od mene kriju, zar su nestali? Gdje su svi ti ljudi, zar su svi popizdili? Da li se od sebe kriju ili su nestali? Ma šta je sad? Mogao sam ući u banku i uzeti novaca koliko mi treba, ili sjesti u neki auto i odvesti se bilo gdje. Mogao sam rastagariti do daske ili pucati iz stopova. Mogao sam ući u bilo koje kino i pogledati svoj najdraži film. Uzeti sa police najbolje vino i piti 8 tjedana. Mogao sam trkati nasred ulici ili razbiti sve izloge, napraviti miting, demonstracije i nositi sam zastave. Mogao sam samo otići u zatvor ili biti svoj najbolji šef. Što će mi se to kada nigdje nema nikoga? Što će mi se to kada sam ovdje ostao sasvim sam? Zašto se od mene kriju, ma zar su nestali? Gdje su svi ti ljudi, zar su svi popizdili? Da li se od sebe kriju ili su nestali? Gdje su svi ti ljudi, gdje li su samo otišli? Zar su svi popizdili ili su nestali? Gdje su svi ti ljudi, gdje li su samo otišli? Zar su svi popizdili ili su nestali? Ma šta je sad? Ne čini ništa da ne vidim.